prepirkama koje dolaze s dva brda. Našem narodu je dosta svađa, naš narod je umoran od svađa i netrpeljivosti koje se šire s lijeve ili desne strane i zato smo uistinu ponosni da imamo svog kandidata za premijera, Nikolu Grmoju, koji se posebno istaknuo u borbi protiv korupcije i koji je sudjelovao ili je bio dio ekipe koja je sudjelovala u otkrivanju većine afera u Republici Hrvatskoj koju je proizveo Andrej Plenković i njegova koruptivna hobotnica. Mi danas ćemo vam progovoriti o našoj demografskoj politici koja nije nikakva politika kozmetičkih nekih sitnih pokušaja, nego imamo konkretne mjere. Danas smo u mojoj Rijeci, u Rijeci u kojoj imamo velikih problema, dakle, sa građanima koji odlaze iz našeg grada, sa iseljavanjem. Rijeka ima velikih problema sa vrtićima, Rijeka ima velikih problema na koncu i s javnim prijevozom. Ne samo da nam se autotrole raspada, nego grad Rijeka nije omogućio pravedne i poštene plaće radnicima. Promijeni situacija, nas će u Hrvatskoj biti milijun manje, doslovno milijun manje. Već prošle godine imali ste situaciju da je samo 30.000 rođenih, a 50.000 umrlih. I to je trend koji postoji već unazad nekoliko godina. Zato je za nas ovo ključno strateško, sigurnosno, gospodarsko pitanje Republike Hrvatske.